Stavi to na moju karticu, dušo, i napravi mi rezervaciju za sutra oko podneva, okej? A, Mary, kako si? Jesi kupila jahtu? Odlično! Jesi li znala da u Kongo, a većina turista ide tamo jer su plaže spektakularne, pa ako odeš tamo, sjeti se da sam ti ja to rekla? Aha! Što to radiš? Jesi li normalna? Oprostite, gospođice, moram je uništiti. Sistem tako zahtjeva. Ko da je bitno što sistem želi? Zašto ja ne bih uništila tvoju karticu? Imate li drugu? Karticu? Imam ih puno! Drugu karticu? Što god. Evo, još jedna, bez brige ljubavi. Popravit ću te kasnije. Što? Imate li možda financijskih problema? Nema nikakvih financijskih, niti bilo kakvih drugih problema. Nije mi jasno što se ovdje događa. Izluđuješ me. Kako se to tu radi? Da vidim, pokaži. Samo provučite karticu kroz otvor. Nešto ne valja. Očito imate financijskih problema kojih niste svjesni. Da, pa očito je jedini problem u ovom salonu. Umjesto da ste zahvali što dolazim ovdje i dižem vam prosjek, ne bi mi trebali naplaćivati. Mislim, ja praktički živim ovdje. I jedini razlog zašto te nisam ošamarila je to što ne želim upropastiti manikuru koju je tvoja frendica izradila.